Cijenjeni sugrađani, dragi gosti, predsjedniče Tihiću, predsjedniče Osmiću, srdačno vas selamim i pozdravljam. Dobrodošli na predizborni skup SDA, dobrodošli u Doranu pobjede. Ovdje smo zato što smo najjači, ovdje smo zato što smo najbolji, ovdje smo zato što je ova mladost i ovo iskustvo zajedno sa mnom garant napretka Maglaja. Mi u ovu utrku ulazimo spremni, zajedno s vama, 7. oktobra pobjedit ćemo, 7. oktobra će se Maglaj zeleniti i Kosova, i Kopice, i svaka druga mjesna zajednica, zato što vi tako hoćete i zato što ste vi to pokazali. Borba za pobjedu na ovim izborima je naša odgovornost prema Maglaju, ali i naša odgovornost prema Bosni i Hercegovini, jer smo 2010. htjeli promjene, htjeli smo nešto drugačije, tako su to najavljivali mediji, tako je to najavljivala federalna televizija. Dobili smo promjene, dobili smo one koji kažu Maglaj će naprijed, dobili smo one koji kažu Maglaj će se crveniti. Maglaj se crveni, ali od njih. Crveni se od toga što su obećali, a ništa nisu uradili. Oni idu za nama i pričaju, neće vam ovo uraditi, neće vam ono uraditi. A ja svakdje gdje idem nosim naš program, našu platformu. Ovdje smo mi zapisali i 2004. i 2008. A ovo pišemo vam i poručujemo i 2012. šta ćemo raditi i šta ćemo uraditi. Često drugi koji dođu u Maglaj zadive se i Kuršumliji džamiji, zadive se i prekrasnim crkvama, zadive se i novom džamijom, ali se zadive i alejama platana, cvjetnim aranžmanima, novim dječjim igralištima, drvoredima. To je Maglaj, ali Maglaj ste i vi zajedno sa onom ljepotom koji drugi često primijete, a ovi nažalost ili neće ili ne mogu da vide, a ne mogu ni da priznaju koliko smo toga uradili. Ponosim se onima što smo uradili zajedno sa općinskim vijećem. Imam često običaj reći općinsko vijeće je desna ruka načelnika, a općinska administracija lijeva. Znači, ako oba dvije te ruke ne djeluju zajedno, ne radi zajedno, teško je uspjeti. I zato vas pozivam da glasate za ovu ovdje listu, da bi ja imao i desnicu ruku i da bi zajedno gradili i izgrađivali Maglaj po našoj mjeri, onako kako je to najbolje. Dok se u cijeloj Bosni i Hercegovini bilježi rast nezaposlenih, mi s ponosom kažemo da u Maglaju raste broj zaposlenih. Dobili smo novu englesku firmu, kažem dobili smo, a nismo je baš dobili na poklon. Dugo smo se za nju borili i izborili. Ona do kraja ove godine znači novih 100 radnih mjesta, a ako Bog da, već sljedeće 2013. još 100, što znači 200 novih radnih mjesta za Maglaj i Maglajlije. Ponosimo se i time što smo jedna od rijetkih općina koja ima pokrivenost izvoza uvozom 500%. To se ne mogu pohvaliti ni bilo koja općina u Zeničko-Dobojskom kantonu. Naravno da je prednjači i da tu glavnu ulogu igra Natron Hayat, ali ima i mnogo drugih kompanija, evo kao i što je ova Nova Ionix, kao što je Bontex, kao što je HR Promet i mnoge druge. Znači, jedna smo od rijetkih općina koja bilježi i takav uspjeh. Obećali smo i realizujemo projekte razvoja poljoprivrede, jer smo shvatili da se najlakše i da je najjeftinije radno mjesto u poljoprivredi.
podržavamo poljoprivrednu proizvodnju, uveli smo poticaje na mlijeko, na staklenike, plastenike, uvodimo i nove poticaje na malinu, na kornjišor i nadamo se da će poljoprivreda zaživjeti na cijelom području općine Maglaj i naravno da ćemo mi uvoditi i nove poticaje. Ponosimo se svojim nevladinim sektorom, svojim sportskim ekipama i s ponosom možemo reći da nijedan klub u Maglaju nije se u ovim teškim vremenima zatvorio, nego je naprotiv niklo i novih klubova. Naravno da imaju maksimalnu podršku općinske administracije i mene kao općinskog načelnika, kao provjerenog sportistu i kao provjerenog čovjeka koji voli i bavi se jeli pedagoškim poslom. Naravno i nevladin sektor u Maglaju je jak i mi hoćemo da imamo nevladin sektor kao kontrolor, kao regulator našeg razvoja, hoćemo da nas neko upozorava ukoliko u nekim segmentima griješimo. Ja bih ovako mogao dugo, prelijepo mi je pogledati vas u ovako velikom broju, ali hoću i želim samo još nekoliko stvari da poručim. Očekujemo od vas da izađete 7. oktobra na izbore. Očekujemo od vas da prepoznate ove ljude i da glasate za stranku demokratske akcije. Očekujemo da ćemo na izborima 7. oktobra pobijediti i da ćemo zajedno srcem za Maglaj raditi da nam svima bude bolje. Hvala vam.